oni su dakle, raspravljali o problemima s kojima se djeca susreću u osnovnoj i srednjoj školi, ali raspravljali su i o započetoj reformi obrazovanja. Na temelju njihove rasprave nastali su prijedlozi i preporuke koje će vam oni danas predstaviti, a koje su upućene ministrici znanosti i obrazovanja kao njihov doprinos aktualnoj reformi obrazovanja. Ono što želim reći i zašto smo ovaj skup zapravo i posvetili, odnosno ostvarenje ovog dječjeg prava posvetili ovogodišnjem dječjem tjednu, je da djeca svakako trebaju biti važni sudionici u promjenama u društvu, pa tako i u promjenama u odgojno-obrazovnom sustavu, da djeci treba dati i otvoriti prostor da daju svoje prijedloge, svoje primjedbe, a da je na donositeljima odluka, odnosno na nama odraslima, da dječje preporuke dobro razmotrimo i shvatimo ozbiljno. Smatramo da je u školi važno da dobivamo životna znanja, a ne samo da učimo radi ocjene. To je, ističemo važnost praktičnih znanja, financijske pismenosti, snalaženja u izvanrednim situacijama, komunikacije itd. I smatramo da je to važno kako bi škola u cijelosti ispunila i svoju odgojnu ulogu, a ne samo obrazovanje. Druga točka bilo bi da treba reducirati nastavno gradivo. To bi značilo da ne bismo učili širok broj predmeta i jako puno iz svakog od tih predmeta, nego da ne bismo učili definicije bez razumijevanja, nego ono što mi tražimo od školstva jest razumijevanje. Povezivanje gradiva jednog predmeta s gradivom druga, naprimjer, ne znam, bolje ću razumjeti povijest, ako razumijem i geografiju, ta jedna interdisciplinarnost. Te također u osnovnim školama gdje je jedan razred težak, pa idući lagan, pa opet se javlja težak, treba ujednačiti to opterećenje kako bi djeca imala konzistentno tu jednu kvalitetu i jednako školovanje. Dakle, prva preporuka je osigurati nastavnike osposobljene za kvalitetno izvođenje nastave. Smatramo da je rad s djecom zahtjevan i da za njega treba posebna priprema, da se kroz psihološko-pedagoško obrazovanje profesora treba ih pripremiti na rad u učionici, te se njihovo poznavanje dječjih potreba treba uzimati u obzir pri zapošljavanju. Smatramo da ih se treba naučiti kako da se nosi s izazovom tehnologije koji je danas eto, posebno važan, te želimo da se da više slobode i nađe više mjesta za motivirane profesore koji znaju kako nas djecu nećemo naučiti i kako nas zainteresirati i poduprijeti da se bavimo nečim i da se zanimamo za njihov predmet. Također smatramo da treba rasporediti usmene i pisane provjere. Zna se da godišnji dva pred kraj polugodišta imamo 4 testa tjedno, dok preko cijele godine nemamo ništa. Mislimo da treba osigurati više sati ponavljanja. Zna se dogoditi da zbog kašnjenja sa gradivom sati ponavljanja uopće nema. Smatramo također da je nasumično ispitivanje iz jednika nepravedno. Mislimo da u svim školama treba organizirati dopunski dodatni nastavak. Postoje učenici koji žele više i trebamo osigurati to, no također postoje učenici koji imaju ruku o znanju, koji nisu sudjelovali na nastavi i trebamo omogućiti da to nadoknade.